Dobar dan, gospodine Živković. Dobar dan. Jeste li diončar kluba? Nisam. Niste, a jeste li član kluba? A mora biti, ne bi mogao biti ovdje. Od kada ste član kluba? Od 15, 10, negdje oko 8 i 45. Znači... Nisam nikad u životu bio član ničega. Ne znam, možda najbolje i najkraće da vas puno nam to rečem s filozofski razlog. A s obzirom da sam imao osjećaj da mogu pomoći, želim pomoći. Eto, učlanija sam se, neposredno prije ovih izbora, pa ako nekome smeta u redu, poštujem, ali mislim da svi mi imamo svoje puteve kako vodimo, volimo Hajduka, kako se borimo za njega, ali uz ovu ideju sam eto od prvoga dana i od prvoga momenta i svakodnevno branim i zagovaram bilo kojem u razgovoru. Na ulici, na poslu, u kafiću, tako da... Jeste li možda sudjelo nekom od bivših projekata udruge naše Hajduke ili aktualni? Nisam još da tamo stavljam svoje ime na dresu ili jesmo ili nismo, bilo mi je nekako neugodno. A što se tiče ovog drugog za sva vremena, planiram se uključiti što prije, pretpostavljam negdje ovdje. Što su za vas operativne, a što strateške odluke kluba? Pa operativne odluke su one koje se donose svaki dan. Sigurno se pojave neke odluke u kojima moramo odmah donijeti odluku, što su nadležnosti predsjednika, strateške odluke bi više bile kao neki smjer u kojem želimo da klub ide. Koliko se operativno planirate uključiti u rad kluba kao nadzornici? Pa niti malo mislim da to nije u redu, ni po statutu, ni po svemu. Ja bih samo nadzirao. Smatrate li da izbor predsjednika uprave kombinacijom javnog natječaja i headhuntinga dobar put? Pa ne znam, meni se osobno čini, meni smeta osobno, čini mi se svi ovi predsjednici što su do sad došli kao da ih je neko natjerao, da je bilo neugodno da se uopće njihovo ime spominje u kontekstu Hajduka. Ja mislim da bi oni trebali biti ponosni što su kandidati i što su odabrali. A što se tiče, svjestan sam da živimo u vremenima kada je jako teško uopće imati visoke kako i osobne kvalitete, kvalifikacije za to mjesto, tako da mislim da iako u načelu nisam još za sistem headhuntinga, mislim da je on nužan. Koji su kriteriji koje bi po vama predsjednik uprave Hajduka morao ispunjavati? Pa sigurno sam ovih propisana natječaja, mislim da bi trebao biti stručnjak na području financija i da bi trebao znati odabrati prave suradnike posebno za mjesto sportskog direktora, je li uz one ostale što su čast, moral i poštenje, ipak su možda mislim najvažnije. A koje karakteristike držite bitnima za sve djelatnike u klubu? Pa isto tako, ja mislim da su moral i poštenje po meni u bilo kojoj priči vezane uz Hajduk najvažnije, ali je li trebalo bi jasno biti stručni u području na kojima se bavi. Smatrate li da su mjesto rođenja i hajdučki pedigre važne reference za rad u Hajduku? Mislim da nisu, jer eto sreća ima nas ovdje po svijetu, ljubav prema Hajduku je svjetska, rekao bih tako, ali ipak bih volio predsjednici uprave ili neki budu barem navijači Hajduka. Koliko vam izvršitelji moraju biti precizni i temeljiti analize svojih prošlih, sadašnjih i budućih poteza? Koliko izvršitelji u klubu moraju biti precizni i temeljiti analize svojih prošlih, sadašnjih i budućih poteza? Nije mi baš jasno ako mi možete malo samo. Koliko moraju biti precizni u svom radu, u svakodnevnim aktivnostima, koliko moraju biti temeljiti u analizi svojih poteza? Ko bilo ko? Djelatnici u klubu. Koliko vam je to bitno? Pa bitno mi je da se postave neki standardi po kojima bi se ovdje trebali ponašati, kao i da se nađu mehanizmi kako ćemo najlakše utvrditi da li se oni ponašaju po tim postavljenim standardima. Koliki proračun smatrate primjerenim za Hajduk? Koji iznos proračuna? Pa ne znam, u grubo, s obzirom da ne znam detaljnu situaciju, nekakvih 100 miliona kuna možda. A koliko od toga se treba odnositi na prvu momčad, koliko na radnu zajednicu, a koliko na akademiju?
isto ovako iz ovog kuta teško bi reći. Mislim da bi bilo dobro da se ulaže dosta od tog dijela u akademiju zbog toga na kraju što ona i sama može svojom proizvodnjom, odnosno općenito poboljšanjem rada i uvjeta u akademiji, može na kraju dovesti do većih rezultata, odnosno proizvodnje igrača te na koncu i zarade. Smatrate li da je prihvatljivo preuzeti veći financijski rizik kako bi se napravio rezultatski iskorak? Ili ste mišljenja da je financijska stabilnost i racionalnost nužnost, pa i pod cijenu izostanka rezultata? Pa s obzirom da je na rezultat u sportu teško utjecati, nisam za to da se poduzima veliki financijski rizici koji bi možda kratkoročno donijeli neku korist, ali dugoročno bi možda ugrozilo sigurnost klubu, sigurnost funkcioniranja kluba i mislim da to nije dobro. Koliko poznajete trenutnu situaciju u Hajduku, te na koji način se informirate o stanju klubu, iz kojih medija primjerice? Pa evo, do sinoć sam se informirao na Čakuli, a inače pratim iz medija. Koje medije pratite vezano za Hajduk? Pa samo Nogomet Plus, Dalmatinski portal i eventualno Slobodna Dalmacija. I kako vidite medijsku sliku danas Hajduka u javnosti? Pa mislim da je medijska, pa zavisi od medija do medija, ove koje pratim, mislim da je u njima dosta objektivno utvrđeno stanje u Hajduku i put kojim klub ide, dok je li druge medije ne pratim, ali mislim da oni nisu takvi da su oni, pretpostavljam što čujem od drugih, da su oni protivnici ovakvog modela, da misle da bi neki drugi ljudi trebali doći u klub, eventualno jedan vlasnik ili nešto. Ali opet, s obzirom da ne pratim, nisam siguran, eto. Po vašem mišljenju, u kojim segmentima kluba vidite najviše prostora za napredak, a sa kojima ste zadovoljni? Pa mislim da sam zadovoljan najviše, čini mi se da se dobar posao radi u akademiji, a vidim najviše prostora, ne znam, možda na području marketinga i eventualno infrastrukture. Imate li neke dijelove kluba koji vas posebno zanimaju? Prva momčad, akademija, marketing. Pa dobro, mislim sve. Što najviše pratite od toga? Sve nas najviše zanima, naravno, prva momčad, ali koliko god mogu pratim i drugu momčad, juniore i kadete, baš nisam, termini su mi nekako čudni za njihove utakmice, pa ne stignem pogledat, ali prvu i drugu momčad pratim. Znači, sportska strategija, u koji rok bi vas zadovoljio da se ona donese? A sportska strategija, mislim da više manje svi mi mislimo isto, što znači što veći broj igrača iz akademije da se uvede u prvu momčad, eventualno dovođenje pojačanja sa strane na mjestima gdje ne možemo očekivati tako skoro igrače koji će popuniti te pozicije u prvoj momčadi. Mislim da je više manje to i do sad usvojeno i da smo na tome tragu. Koliko ste spremni trpjeti da se neki zadani planovi ne ispunjavaju u roku? Pa sad iz ovog kuta teško mi govoriti o tome, s obzirom da nas ima rezultat najvažniji, teško mi je tu pratiti i odnosno zahtijevati neki napredak. Evo, na primjer, što ako postavimo osvajanje trofeja za cilj u iduće dvije godine, pa se dovedemo u situaciju da nam se dogodi ono što nam se lani dogodilo u finalu Kupa u Vinkovcima. Tako da mi u sportskom dijelu teško nešto obećavati i tražiti i očekivati, ali očekivao bih da vidim napredak na polju infrastrukture, informatizacije, PR službe, rada marketinga, web shopa. Mislim da su ti rezultati dosta lakše mjerljivi i bilo bi ih lakše pratiti i kontrolirati i uspoređivati, tako da bih na tim područjima zahtijevao i očekivao rezultate. Pritisak rezultata je svakim danom sve veći. Koliko će na vas to utjecati u donošenju odluka u klubu?
Pa meni bi isključivi cilj bio da je klub stabilan, da ne ugrozimo njegovo poslovanje, rezultat. Na mene neće utjecati, niti bi smio pomoći. Hoćete li vaše odluke donositi samostalno na temelju vašeg znanja i dostupnih informacija, ili ćete se s nekim konzultirati? Pa mislim da bi jedino bilo tu ispravno da se konzultiramo. Mi kao članovi nadzornog odbora, sami među sobom, mi smo svi ljudi, eto, školovani, obrazovani, koji smo u životu stekli različita iskustva i mislim da bi mi znali riješiti svako područje koje padne pred nas, svaki problem koji iskrsne pred nas, a što se tiče eventualnog traženja nekog mišljenja sa strane, mislim da to ne bi bilo zgodno ni ugodno, a eventualno u razgovoru s nekim prijateljima, znate kako kažu, sad si sam tamo sa svojom glavom i sa kolegama u nadzornom odboru, ne bi bilo u redu od nikoga sa strane ni pričati o tome, ni tražiti kako mišljenje. To je teret koji bi svi mi morali nositi, držati za sebe, dosta veliki. Pod velikim pritiskom bi bili izloženi, ne bi to bilo toliko ni lako, ali eto, mislim da smo spremni za. Koje su za vas osobno ključne vrijednosti kojim se vodite u privatnom i poslovnom životu? Pa evo, kao što sam do sad govorio, jedino je da je neko pošten, to mi je najbitnija vrijednost. Biste li kao član nadzornog odbora Hajduka za predsjednika uprave birali osobu bez posebnih vrlina i vještina, kako ste za sebe naveli u pismu? Pa ne znam, meni osobno za sebe je teško govoriti, ne znam, jednostavno sam tako odgojen da nije, sve mi to zvuči kao neka samopromocija, reklama, hvaljanje samog sebe, mislim da to nije u redu. Nisam odgojen na taj način, a od predsjednika naravno da bih očekivao, za to bi ga i doveo na koncu konca. Tko je po vama najbolji od preostalih kandidata za nadzorni odbor i zašto? Pa ne znam ko je najbolji, ja sam osobno zadovoljan s kandidatima koji su ušli u drugi krug i mislim da ćemo dobiti dobar nadzor. Neće se neko ime posebno izdvojiti? Ne bi sad nikoga posebno izdvajao, stvarno mislim da ne bi bilo u redu. Svi smo mi jedno, više manje iz ovoga svega što sam pročitao, i razmišljamo isto u smjeru i mislimo isto i tako. Možda bi mi bilo drago, da, to mi u biti je najdraže, da svi djelujemo kao cjelina, da ne bude nekakvih iskakanja, da smo homogeni, da odluke što je moguće više donose jednoglasno, tako da mi je to najdraže od svega. Koja je vaša završna poruka za članove koji će izaći na drugi krug izbora? Nema nekakvu posebnu poruku, neka svak promisli još jednom dobro o svim kandidatima što eto i mene čeka, neka ono glasa bez ikakvog utjecaja sa strane za one za koje misli da su najbolji. Ukoliko to budem ja, bit će mi drago, ukoliko ne, miran sam jer kažem da sam zadovoljan kandidatima. I eto, to je to. Hvala. Hvala vam.